Gotovo svaka druga izjava dvojice predsjednika dviju najvećih stranaka te predsjednice države nameće se za ulazak u anale hrvatske političke gluposti. Pa i šire. Zbog toga je po jednom od posljednjih istraživanja javnog mnjenja najpopularniji političar u Hrvatskoj Nitko. A čak deset mjesta iza tog gospodina Nitko, Davor je Bernardić, šef SDP-a, stranke koja još uvijek uživa potporu nesvatljivih 23% građana. U odnosu na sadržaj političke inicijative i program, te obzirom da se SDP čim se domogne vlasti, promeće u eklatantnog izdajnika najosnovnijih iz zasada ljevice, bilo je za očekivati SDP-ov Ali se, zahvaljujući svom glavnom političkom suparniku HDZ-u, HDZ-u trgovinskom drugu Milanu Bandiću, te njegovom prihvaćanju Esih Begovićevske proustaške ideologije, SDP zadržao debelo iznad površine. SDP mnogo bolje stoji nego što to realno zaslužuje. Ako nema programa, ako dvije godine nije pokrenuo niti jednu političku inicijativu, u čijem je središtu interes građana, ako vrh stranke mnogi doživljavaju kao družbu bere kvržice, onda je 23% gorostasan rezultat. Ono što je jedino spomena vrijednog napravio SDP je inicijativa za smjenu tajkonskog zaštitara Zdravka Marića. Ali i tada je u saborskoj raspravi SDP tukao čorcima, a nedorasli predsjednik stranke Bernardić održao jedan od najbesmislenijih govora u povijesti saborovanja. I prije toga HNS, Hrvatska nepotrebna stranka, s bezočnim političkim lažljivcem Ivanom Vrdoljakom na čelu, počinje dogovor o pretrčavanju iz SDP-ova u HDZ-ov šator. Ne za gumbe, naravno. A time su se, naravno, planski rušili izgledi Anke Mrak da pobjedi u Zagrebu. Vrdoljak i HNS su sve vrijeme igrali za protivničku ekipu. Svi su to znali osim Davora Bernardića i možda Mrak Taritaš. No, SDP-ova zabluda o HNS-u je daleko starija. HNS nikad nije bio SDP-ov iskren partner. hns su SDP reketarili. Nikada nisu dobacivali iznad dva, tri saborska zastupnika. A SDP im je benevolentno poklanjao desetak više. U obmane Vrdoljaka i Vesne Pusić da je HNS preferencijalnim glasovima donio više nego što je dobio, vjerovali su i Zoran Milanović i Bernardić. Koliko bi haenesovci osvojili mandata sami sa svojom, a ne tuđom listom, dva tri najviše. A zbog čega je onda SDP bio tako darežljiv prema stranci s minimalnom potporom i maksimalnim apetitima. Zbog kukavičkog vodstva. Hrabriji od Milanovića i od Bernardića bio je čak i Andrej Plenković koji se odrekao nezajažljivih političkih liliputanaca. SDP bi sam s eventualno tek pokojim nestranačkim kandidatom na listi osvojio više nego sa HNS-om. HNS je umanjivao šanse za pobjedu. Tko su i što su? hns su pokazali izdajom glasača. Prodali su se za fotelje. Koalicija HDZ-a i HNS-a je izdaja i HDZ-ovih i SDP-ovih glasača ali je na svu sreću i početak kraja jedne bespotrebne hrvatske političke stranke, koja je egzistirala poput nametnika, prištekala se na SDP-ove karutide i sisala krv. Svaki se moralni i pametni hrvatski građanin, bez obzira je li svjetonazorski ljevije ili desnije, stidi što je predrag Štromar potpredsjednik vlade. O Štromaru sve najgore govori čak i njegov politički otac Radimir Čačić, koji je također za kus vlasti spreman u kolo čak i s vragom. Tko je ostao u SDP? Simpatizeri, glasači, ali ne zato što vjeruju SDP, pogotovo ne zato što vjeruju u anemičnog Bernardića, već zato što ih je uplašila sveotvorenija fašizacija Hrvatske. Plaše se da bi u Hrvatskoj mogli zavladati filoustaše, da bi se zagrebački model mogao prenijeti na državnu razinu, jer će, bez dvojbe, Esih Begovićeva stranka dobiti više mandata u Saboru nego trgovački HNS, koji je bez koalicije s HDZ-om naravno mrtav. Kao što su Bandić i Darinko Kosor prodali što zbog vlasti, što zbog uvjerenja hrvatski antifašizam za šaku Judini Škuda, tako je HNS prodao sve principe da se raspadne neprirodna trgovačka koalicija između štromara i Plenkovića, bili Bernardić pohrljo prema HNS-u. Bi, naravno, bio bi to, kako političke prostitutke kažu, pragmatičan potez zbog kukavičluka, zato što SDP-ovci smatraju da kao grupa, bez obzira što su u njoj sve sami slabići, nekome mogu prodati ciglu ili rok za svijeću, A taj netko su, naravno, građani koji, da ponovim, daju SDP-u nezasluženu potporu zbog straha i nakon svih tih saznanja mnogi će političari lupetati o velikim dostignućima hrvatske demokracije